Pozdrav poštovani gledalci, dobrodošli u naš novi video. Danas vam predstavljamo montažnu kuću Verona. Prije nego što počnemo sa samom recenzijom, podsjetit ćemo vas da se pretplatite na naš kanal i uključite zvonce za notifikaciju kako bi dobili obavijest o novim ponudama. Montažna kuća Verona predstavlja još jednu u nizu izdvojenih kuća iz reklamnog materijala. Verona je atraktivna spratna montažna kuća jednostavnih linija eksterijera i velikih staklenih površina. Prizemni dio predviđen je za prostrani dnevni boravak u kućana. Dnevnu sobu karakteriše otvoren koncept trpezarije i dobra povezanost sa kuhinjom. Pored dnevne sobe u prizemlju je smješteno također jedno kupatilo, stepenište i hodnik. Sprat je predviđen za odmor svih članova porodice, a na njemu se nalaze dvije manje i jedna veća spavača soba, kao hodnik i kupatilo. Raspoređenost svih spavačih soba na istom spratu posebno je praktična za porodice sa djecom mlađeg uzrasta. Ukupna kvadratura montažne kuće Verona iznosi 139 m2. Prva etaža iznosi 73, dok je druga 66 m2. Unutrašnji pregradni zidovi su izrađeni u debljini 15 cm, dok su vanjski termoblokovi veličine 35 cm. Cijena ove montažne kuće iznosi nevjerovatnih 7.999 eura. Montažna kuća Verona predstavlja još jednu u nizu modernih kuća koja će vas privući jasnom podjelom prostora, modernim dizajnom kao i jako niskom cijenom. U idućim video zapisima ćemo govoriti detaljno samo o izgradnji ovih kuća, kvaliteti materijala, garanciji i svim ostalim detaljima. Ukoliko vam se sviđa ova recenzija, ne zaboravite da ostavite svoj komentar kao i da lajkujete ovaj video, a također ne zaboravite da pogledate ostale recenzije montažnih kuća na našem kanalu.